Ja sam Margo Ivanović Režak, sviram na violini od Jovana Popovića. Idem u muzičku školu Kosta Manojlović u Zemunu i sviram violinu već 6 godina. Imam 13 godina i voljela bih da nastavim da sviram violinu i da postanem neko. Nazivaju je kraljicom instrumenta. Violina izaziva u čoveku nešto što nijedan drugi instrument ne može. Nešto izuzetno, čarobno i dirljivo. To su Bachova matematička čuda, djeca i ciganske melodije, Beethovenovo dostojanstvo, puno bola u koncertu u C-duru. To je Isak Štern koji svira u spavanku. To je nešto najbliže ljudskom glasu. Nijedan instrument nije obavijen tolikim slojevima mita i nauke. U našem lažnom, lagodnom svetu brze hrane uzbudljivo je saznati da stari zanat građenja violina još postoji, a postojanje graditelja violina u savremenom društvu u kojem se stvari kupuju da bi se bacile jednako je čudu. Napisao je John Marquese, američki publicista u knjizi Graditelj violina. Graditelji violina. Violina je neverovatno kompleksan instrument. Dobri znalci kažu složen i veoma zahtevan za sviranje. Na drugoj strani moglo bi se reći da je gotovo podjednako ili čak i teže napraviti dobru, a kamoli vrhunsku violinu. Duša violina je njen zvuk, a on zavisi od talenta virtuoza, ali i veštine graditelja ovog muzičkog instrumenta. Za izradu jedne violine potrebno je vreme, izuzetno strpljenje, talenat, rad, razmišljanje, intuicija, ali pre svega strast. Mislim da to što svaki violinar izgradi, što stvori, da je sve vreme, kao što se sad naslonjen na ove materijale, sve vreme je moja energija tu negde utkana i u bilo kom prostoru, bilo ko da svira, bilo kog trenutka da proizvodi zvuk tog instrumenta, uvek sam ja negde u tom prostoru, jer ne može drugčije. Znači, ta moja energija, kakva jeste da jeste, ona je stalno u tom instrumentu, bilo ko da ga svira. Violine, kakve danas znamo i koristimo, svoj izgled su dobile negde između 20. i 50. godina 16. veka. Preteče violina su bile viola da gamba, lira da bračo i viola da bračo, koja se svirala oslonjena na levo rame i za koju se smatra da je bila baš ta koja je poslužila kao inspiracija potonjim umetnicima svog zanata da od nje naprave violinu. Kažu da je Gaspard Besalo 1524. godine ustanovio principe gradnje violine ili od viole da bračo da gamba stvorio violinu. I do današnjih dana ona svoj korpus i izgled nije menjala. Koliko god da je to instrument koji je svoje oblike dobio u 16. veku i takav kakav je tada napravljen je ostao do dana današnjeg. Ništa se nije menjalo na njemu. Ali kada radiš na instrumentu, svaki dan nešto novo naučiš i shvatiš koliko su te zakonitosti i proporcije koje su stari majstori postavili kao neke temelje, u stvari jednostavno neoborivi. Svaki novi instrument je iskustvo prethodnog instrumenta i tu jednostavno nema kraja. I to je ono što vas stalno tera da radite, da pravite novo i uvek željni iščekujete šta će kad zasvira, kako će to da zvuči. Klasičan oblik violini dali su tek krajem 16. veka majstori čuvene škole iz Kremone, Andrea Amati i njegovi sinovi, dok Stradivari dovodi violinu do njenih definitivnih proporcija, dajući joj smelost i lepotu linija koje su ostale neprevaziđene do danas. A postoji dan danas violine koje datiraju iz ranog 16. i 17. veka, koje su prava remek dela. Neke su u rukama svetskih virtuoza, neke pohranjene u raznim kolekcijama, poput violine koje je čuveni Nikolo Paganini zavešta u muzeju pod uslovom da se na njoj više nikada ne svira. Paganini je imao sreće da svira na kanone violine majstora Del Gesua, Berneriusa. On je ostavio taj instrument, rekao je da nije više u stanju da svira taj instrument jer mu je obolila je stahiva truba leva i I taj instrument je zaveštao u svom rodnom gradu Dženovi, danas se isto nalazi tamo. Jedan koncert majstor svakog dana dolazi, uzme, svira pola sata, manje više, očisti taj instrument, vrati ga ponovo, da bi se instrument održavao u životu. Giuseppe Guarneri del Gesù nije bio toliko produktivan kao Stradivari. Napravio je za života svega negde oko 200 violina, dok je Stradivari napravio preko 1000. Do danas je sačuvano 140 Guarnerijevih violina. Stradivariusa ima na 100 u svetu, ali se smatra da samo 50-ak posjeduju koncertni kvalitet i to najčešće zbog nebrige potonjih korisnika i vlasnika. Sama konstrukcija violina, ova dva najveća svetska graditelja violina, ikada je različita, ali se i danas stručnjaci spore ko je postigao više i pokušavaju da proniknu u tajne koje vekovima čuvaju njihove violine. Mislim da je, recimo, njihova prednost već u startu kvalitet materijala. U 15., 16., 17. veku nije bilo ni automobila, ni zagađenja, ni fabrika, ni materijal je bio zdrav, drvo je bilo zdravo. Danas imate kompletno bolesne šume. Već ste tu u nekom delu hendikepirani kod kvaliteta materijala koji ipak daje zvuk. Ali osnovna stvar je, opet kažem, matematika. Znači, jedan kanon, proporcija, kako instrument, pokušavali su razne forme da se prave kasnije i sve, ali nikad se nije, znači, ostao je taj kanon je, recimo, u 16. veku postavljen i do dan danas niko nije uspio da ga izmeni, a da popravi zvuk. Nekada su se, ali ponegde čak i danas, graditelji violina nazivali i lautari. U Srbiji se prvi graditelji muzičkih instrumenta javljaju u drugoj polovini 19. veka. Među prvima koji su došli u Beograd davne, 1887. godine, bio je Anton Braun iz Segedina, učenik Ferdinanda Homolke. Oko 1890. godine dolazi i odličan italijanski graditelj Fasola, koji je prešavši u pravoslavlje uzeo ime Vlada Toskanović. On je izgradio jednu violinu za španskog kralja Alfonsa XIII, jednu za persijskog šaha, ukrašenu sedefom, jednu za kralja Aleksandra Obrenovića i citru za kraljicu Dragu Mašin. U Srbiji ni danas nema škole u kojoj se uči veština pravljenja violina, ali graditelja violina ima i oni nastavljaju tradiciju započetu pre gotovo vek i po na našim prostorima. Počelo je vrlo interesantno, toliko mi je to sveže da mogu da govorim i da se prisjećam toga kao da se juče desilo. A desilo se pre 4 decenije, jer 40 godina se bavim violinarstvom. Jednostavno sam osvanuo je dan i ja sam izrekao rečenicu ja moram da napravim violin. Jovan Popović je muzičar, solista orkestra Radio Beograda, kompozitor i slikar. Od rane mladosti posvećen je umetnosti. Zanat je učio kod Aleksa Smigelskog iz Ukrajine, asistenta Bata Morassia, najpoznatijeg italijanskog graditelja današnjice. Jovan je umetnik apsolutnog sluha, koji violinu ne svira, ali je dokazao da ume da je napravi. Svoju prvu violinu je napravio po principu kada se pelcer potajno uzme, bolje se primi. Tako je uz pomoć prijatelja došao do materijala, a alat je napravio sam. Ja sam nabavio neka gleta stolarske i naoštrio sam čeličnu kašiku. I 80% te kašike je bio, ta kašika je bila alat sa kojom sam napravio violinu i sve do 19. instrumenta. Znači, 19. instrument je najmoćniji moj instrument koji sam ja napravio za 4 decenije, a ovo je 172. Nisam napravio nikada do dana današnjih takav instrument i mislim da nikada neću napraviti. Šta se tu pogodilo? Ne samo materijali, koji trenutak u životu je mene pritiskao, kakav sam ja imao, šta sam ja to imao u sebi, i ja to ne mogu da objasnim uopšte, ali sve se čuje uglavnom u tom instrumentu. Priroda violine leži u materijalu od koga je napravljena, pa je umeće odabira materijala, odnosno drveta, uslov svih uslova dobrog instrumenta. Kad neko zasvira u sali, vi čujete i u prvom i u zadnjem redu isti kvalitet, istu snagu zvuka, tona. Dok ima instrumenta gde on je snažan na 5 metara i posle toga se gubi i nestaje ton. Nekada su stari majstori sami u šumama pronalazili stabla koja pevaju. Smatrali su da smrekovina mora poticati sa velikih visina. Neki su išli tako daleko i preporučivali da se koristi drvo isključivo onog dela stabla koje je okrenuto jugu. Današnji graditelji violina su tu malo povlašćeni. Postoje već odavno trgovci drvetom koji odlično znaju koliko staro, kako i kada odsečeno, sa južne ili sa severne strane, sa koje nadmorske visine, ali i koliko odstojalo i od koje vrste drvo treba da bude. Uljački instrumenti se isključivo prave od smreke i javora. Znači, bilo je pokušaja sa raznim drugim vrstama drveta, međutim, nijedna vrsta nije dala rezultat kao što je ova. U početku sam ja sam pokušavao da odaberem drvo, međutim, jednostavno, iskustvom, izradom samog instrumenta spoznate kako ono treba da bude, ko kvaliteta. To se pre svega odnosi na starost, na recimo širinu godova, specifičnu težinu, posebno kod javora koji je dosta teži od smreke. Kod smreke je to gustina godova, međutim i u jednom i u drugom slučaju, u zavisnosti od kvaliteta drveta, vi možete napraviti dobar instrument samo ako osjetite njegov kvalitet. Znači, jedna violina može imati, recimo, tanje daske, neka deblje, sve u zavisnosti od drveta, a da se postigne isti ton, isti zvuk. Stari graditelji violina su govorili da se violina pravi od ženskog i muškog drveta koje spaja dušica. Tako da je gornja ploča violina od drveta, čiji naziv mora da se završava na slovo A, smreka ili jela, jer je to meko drvo koje upija zvuk, dok se donja pravi od muškog drveta, a to je javor koji je tvrd i odbija zvuk, da vazduh vijori do puža na vrhu violina, odakle se vraća obogaćen, podmlađen i osnažen. Vi ne morate da završite fakultet muzičkih umetnosti da bi imali takav sluh. Vi jednostavno možete da odredite i visok i dubok. Evo vidite ovde. Tu ima muzike. Tu se čuju i visoki, srednji i duboki tonovi. Na instrumentu je tačno lepo nacrtano objašnjeno. Ovo su srednji, visoki, duboki tonovi. Ovdje ima sve. Znači, ja istog trenutka kad uzmem drvo u ruku, kad ga ovako zagrebem ili kad ga kucnem, da li je to drvo, da li su frekvencije kako treba ili nisu, da li su devijantni talasi ili ne. I dok ne nađem drvo koje iz mene nešto kaže, to je to, ja se ne upuštam u rad u kopanje. Za izradu instrumenta neophodan je, između ostalog, mogu da kažem, jedan onako od bitnijih faktora je istančan sluh. Znači, majstor mora još dok je drvo u samom panju, kako se to kaže, da čuje te šumove kada prevlači rukom, kao ovako kada biste sada prevlačili rukom, tačno da čuje te šumove i da može da osjeti kakva će rezonantnost tog drveta biti kada se bude tretiralo i kada se bude napravilo od njega ono što je zamišljeno. Sljedeći važan korak je umeće sečenja, obrade i rezbarenja drveta, odnosno kopanje, pri tome vodeći računa da se dobiju pravi oblici kao i varijacije debljine ploča. Vešti majstori optimizuju debljinu po osjećaju. Nijedan instrument nije isti i ne može biti isti. Sve zavisi od kvaliteta materijala. Za razliku, recimo, da neko možda bude jasnije, fabrički instrumenti koji se prave mašinski po strugom, gura se drvo, negde kvalitetnije, negde slabije, širi godovi, uži, ali mašina radi isto. Znači, to je. A kod ručnog rada vi ipak pravite instrument prema samom materijalu. Još jedna važna stvar za violinu uopšte je to da se kod instrumenta ništa ne radi na pamet, ništa se ne radi odokativno. Sad, ja sam pročitala da sad ova debljina daska treba da bude 3,3 i ja ću je dovesti kopanjem do te debljine koja meni treba i to je to. Ne. Svaka daska se štimuje. Znači, kada se napravi, kada se iskopa gornja ploča, onda se proba tonski da li ona štimuje na GH. Znači, mora da bude terca, kada se postavi gred, naravno, mora da štimuje na GH. Onda možemo da kažemo da smo to uradili dobro i onako kako treba. Nismo napravili neki stolarski rad koji je zadovoljio formu, ali nema zvučnost. Jer nije poenta reći jao što ti je lepa violina, nego jao što ti dobro zvuči violina. Kada bi nenadmašni graditelji violine iz Kremone, poput Stradivarija, kojim čudom oživeli, sigurno bi bili zaprepašćeni koliko su nove tehnologije promenile svet, ali još veće iznenađenje za njih bi bila spoznaja da u ovakvom svetu, kome se poslovni uspeh meri proizvodnjom u milionima primjeraka, staro umeće graditeljstva i dalje predstavlja ideal, a da se i danas violine prave na isti način kao u ono davno vreme u Kremoni. Sve radimo iz ruke. Ja sam tako naučila od Jovana. Verovatno postoji neki lakši i za 21. vek normalniji način, da tako kažem. Ali, kažem, ja sam od njega tako naučila i tako i dan danas radimo. Biljana je po obrazovanju muzičar. U muzici je, može se slobodno reći, od malih nogu. Flauta, violine, sve nekako povezano kod nje. Zanat je zavoljela i izučila uz supruga Jovana, koji danas slovi za jednog najboljih graditelja violina kod nas. Mislila je da će taj prvi instrument biti, eto, tako, mogućnost da pokaže da može i ona. Ali danas je jedina kod nas, ali i u svetu, jedna od retkih žena graditeljki violina. No, hajde da otkrijemo još poneku tajnu nastanka violine. Ovdje sada treba da ubacimo ovu borduru isto, znači ona se kopa ovim, ima specijalna alatka sa graničnikom gde se označi, uđe se u drvo, u materijal i onda mora da se izvadi pažljivo, ovdje iz kanala, da se izvadi pažljivo gde smo zarezali. Zašto? Da bi ponovo ovdje ubacili ovu bordovu. I ona dođe, evo, ovdje tako, vidite. Znači ona će doći potpuno isto kao i na gornjoj ploči. I sada imamo, kada to završimo, imamo puž. Puž je karakterna osobina majstora, čovjeka koji je napravio ovaj instrument. Oblik puža može biti veoma raznolik. Od oblika puža ne zavisi zvuk koji violina daje, pa zato tu postoji umetnička sloboda graditelja, a kaže se i da je savršeni oblik puža jedna od odlika pravog majstora. Najteže fizički za mene je da iskopam glavu instrumenta, puž, sam puž, jer je tu potrebna izuzetna preciznost, pa čak i fizička snaga, jer moj suprug i ja ne koristimo mašine, nikakve mašine za prilikom izrade instrumenta, znači sve radimo ručno i sve radimo sa jako, ovo je otprilike sav alat koji mi imamo i sa kojim radimo naš instrument. Kada smo utiplovali ovaj puž sa vratom jer, celo telo, kada smo utiplovali u telo korpusa, onda stavljamo grif pod uglom, znači ovdje mora da se izmeri tačno, ovdje je već proželjeno, tu treba da bude u ovoj tački gdje je kobilica, znači gdje dođe kobilica, 27 mm, može da bude i 28 i 26, ali i 25 ne može zbog vertikalne sile. Violina je tad već skoro gotova. Postavljaju se još izrezbareni kordar, koga Jovan pravi i rezbari od šimšira, drveta koje je jako tvrdo i rezonantno. Potom se stavlja udubljeno drvo za podbradak, čivije, zatežu se žice i čeka rezultat. Kakav će biti zvuk? Odgovor na to pitanje daće nam dušica. Ovo je dušica, lepa srpska reč. Znači, ta dušica, kad je stavimo, ona se ne lepi, ona uđe kroz ovaj F, ovdje kroz ovaj otvor, i ona stoji pod 90 stepeni iza kobilice, iza stuba kobilice, za širinu stuba kobilice. Šta ova dušica radi? Ona se nasloni na donju ploču, ovdje, ali se nasloni i na gornju ploču. Tu imamo jedan tonski centar, ovdje imamo drugi tonski centar. Kada nađemo idealan položaj, tada smo dobili, iskoristili maksimalno rezonantnu kutiju i sve ovo što smo izgradili u njoj, sve debljine, znači sve frekvencije ćemo dobiti preko ove dušice. Mi sve menjamo ovom dušicom. Različitim položajem ove dušice dobit ćete nekoliko instrumenta i tražimo najbolji instrument sa ovom dušicom. Naučnici u posljednje vreme smatraju da se tajna lepote zvuka instrumenta starih graditelja violina krije u pripremi i obradi drveta, u celokupnom skladu, ali onaj finalni dodir koji ih i danas čini tako posebnim je u smešama laka kojima su oni premazivali instrumente, a nanosili ih čak u 12 slojeva. Kažu da je Antoni Stradivari na unutrašnjim koricama kućne Biblije napisao formulu laka i rekao sinu Francesku, koji nije bio violinar, ovo ne sme iz porodice da izađe. Kažu da su drogeristi, tadašnji apotekari, spravljali lak Stradivariju, Guarneriusu, da su oni dodavali, kažu da je dodavao pepe od vezova, da je imao neke svoje, da ne kaže špecije, neke svoje hemijske elemente prirodne koje je dodavalo, ali je jasno da je koristio sve smole koje su bili iz različitih vegetacija sveta. Pa šta je bilo u Italiji, koji su bili smoli, ali bilo u Indiji, bilo je u Maleziji, bilo je u Grčkoj. Recimo tu su kopal, mastix, sandarax, elemin, benzoid, gumiguti, elemin i tako dalje. To se rastvara u alkoholu 96% ili tada je Stradivari rastvarao u vinskom alkoholu koji je masniji. Dodavao je sušiva eterična ulja, kuvao to i premazivao u više slojeve. Lak se i danas priprema po uzoru na recepte starih italijanskih majstora od različitih vrsta prirodnih smola i eteričnih ulja, a lakiranje je i danas i veština i tajna svakog majstora, graditelja violina. Sastav se uglavnom zna. Kombinovanjem tvrdih i mekih smola sa dodatkom eteričnih ulja postiže se sklad, elastičnosti, trajnosti i rezonantnosti. Koristi se bar 9 vrsta smola, mir, hilandarski tamjan, propolis, neke egipatske smole, ali vam preciznu recepturu niko neće reći. Danas postoje i industrijski lakovi, međutim ja mislim da malo koji violinar koji zaista drži do svojih instrumenta, ako mogu tako da kažem, koristi industrijske lakove. Oni se više koriste pri fabričkoj izredi instrumenta. Ja još uvijek nisam ni pokušala da napravim lak, jer imam tu privilegiju da mogu da koristim Jovanove lakove, ali pratim kako on to pravi i radi, pa verovatno će jednog dana i do toga doći. Lak mora da bude rezonantan kad se osuši. Znači, on mora da bude, da da što više visokih, jer kroz kontinuum, kroz prostor, visoki se najviše i najpre, u stvari, najbrže putuju i najpre se izgube. A tih visokih nikad nije dosta kod instrumenta. Znači, ako ste izgradili instrument tako sonoran, peskovit, da tamo u prostoru ima to, vi ćete najbolje čuti na kolačevu zadužbini kad okrenete glavu zidu u zadnjem redu i čujete tamo jedan gudački instrument i taj ton vam dolazi opkrvanom svuda okolo snahljive trube jednu i drugu i vi polako čitate ovde da li vas to umiruje ili vam čini neku agresiju, neprijatnost. E sad, to je stvar ne samo laka, stvar je i umeća namešteni instrument. Tu nema popravke. Nema popravke. Nema popravke. Novosađanin Stevan Rakić je po vokaciji i obrazovanju muzičar. Završio je studije violončela. Tokom školovanja je ostvario zapažene izvođačke uspehe i osvajao značajne muzičke nagrade i kao solista i član kamernih ansambala. Jedno vreme se bavio muzičkom pedagogijom, a sredinom 80-ih godina počinje da se zanima za izradu muzičkih instrumenta, proučavajući literaturu i razmišljajući o umeću starih majstora i njihovim tajnama u izradi vrhunskih instrumenta. Godine 1990. osniva sopstvenu radionicu i to baš u ulici gde su se nekada nalazile slične radnje. Napravio sam dosta instrumenta. Jedna viola je bila na takmičenju u Mittenwaldu u Nemačkoj. Tu sam dobio diplomu za 52. mesto, što će možda nekom zvučati kao slabiji plasman. Međutim, kad se vidi broj učesnika i tamo sam baš bio prisutan i kad sam vidio spisak, recimo, koji je sve otpao, onda mi je bilo drago. Pravio sam i gitare u Mottoli u Italiji, učio sam na festivalu, to je bio zadatak praviti gitaru od domaćeg drveta. Znači, svako ko je dolazio sa nekih prostora, trebao je da koristi, to je bio motiv, domaći materijali. Tako sam je pravio od oraha našeg domaćeg i smreke. I na završnoj večer je čuveni gitarista David Praset svirao na mojoj gitari. Ovo je bila interesantna. Pre 2 godine učestvovao sam na takmičenju u Kremoni i moja violina je osvojila 24. mjesto od 198 rangiranja. Prvi put je posle 10 godina rada okupio one koji posjeduju njegove instrumente na zajedničkom koncertu, a za 15 godina rada sastavljen je kamerni orkestar od 17 članova sa solistima koji imaju instrumente iz radionice Stevana Rakića. Koncert je održan u sinagogi u Novom Sadu, a izvodila su se dela Baha i Vivaldija. Na mojim instrumentima, recimo, ako mogu da pomenem, na primjer, svira Dušica Polovina, profesor viole tu na akademiji, Mihal Budinski, isto profesor tu na akademiji, Nina Nikolov, koja je profesor u Boljškoj školi, Mira Bogdanović, koja je isto profesor u Boljškoj školi. I na polju ima dosta njih. Jednovremeno instrumentu svirao i Kalman Imre, profesor isto ovdje violončela na akademiji. Jedna interesantna jako priča za mene, naša studentkinja sad je u Americi, u Los Angelesu, Ivana Jašova, isto ima moj instrument. Međutim, kao dobar student, dobila je jedne fondacije skupocenu violinu, na kojoj zbog stipendije i, kako da kažem, reklame, neke mora na njoj da svira. Ali mi je jednom prilikom, kad je tu bila, došapnula da ipak, kad god može, svira na mojoj violini. Krenimo na kraju i tragom violina male umetničke radionice Puž. Danas se nalaze širom Evrope i sveta. Biljana i Jovan Popović sarađuju sa Filharmonijom, Filharmonijom mladih, Simfonijskim orkestrom RTS-a, mnogim muzičkim školama i akademijama, ali ono na što su ponosni su studenti i učenici kojim su darivali violine. Jovan i Biljana Popović poklone godišnje jednom darovitom detetu jedan instrument. Do sada su darovali 30 violina. Instrument mora da živi, on stalno mora da svira. I to je svrha našeg rada i života dok radimo. I nadanja da će posled nas, violinara, ta dela, u stvari, ti instrumenti koje smo utkali čitav život svoj, odrekli se svega i svačega da bi se poklonili tome, živeli. Violina traži čistu dušu. Graditelj violine mora da je vešt sa drvetom, ali i muzički darovit. Veruje se da violina osjeća raspoloženje onog koji je dodiruje i zato ne sme da se hvata za telo, već samo nežno, lagano, za vrat. Ako poštujem sve parametre, oslonim se na njih, jer ne može drugačije, dodajem svoju duhovnost, svoju energiju, sebe dodajem u to, ja znam da sam napravio takav jedan savršen instrument. Kaže Jovan Popović, graditelj violina, a savršen instrument vredi pažnje, vredi poštovanja.